glavna sve to vodi sve organizira. Profesor, ja vam se još samo zahvaliti na svemu i zamoliti vas ako primijetite neke promjene u slučićima ponašanja, ja previše sam putala bez nadzora i vjerojatno to i dobro od ovoga svega. Ne bi baš osvojila nagradu za majku godine, je li tako? Ali... Ma nemojte se kriti od svega toga, to su normalne stvari. Hvala vam na sve. Hvala vam. Na doviđenje. Doviđenje. Pa ne mogu vjerovati da živite u ovakvom studiju. A dobra, sad se ti čudi. Pa ne, pa mislim, moram počistiti sve oko sebe da bi imala gdje sjeti. Daj, bar dvije, jel imate možda pametnih posta? A imam pametnih posta, sam mi rađe na dvoje zimljava. Znaš šta, daj šutite i vježbajte to, pa mislim, ako smo već dobili slobodan dan, iskoristite ga da to vježbate. Ne možemo vježbati kad nema Jurice. Meni će mi znači da je taj opet stajati, neće nas izgledati. Zašto mi je bestalno vježnje? Zato kako je koncert sutra, a prav nije došla na 20 nekoliko proba. Pa dobro, ali on svoj djolic zna na pavit, pa čovjek se lik virusirao, ali u polu noći da korijem poči lijevom rukom. Daj molim vas vježnje sutra. Pravina, daj uhladi malo. Sorry, dečki. Ajde, dobro.